Distoni sindrom ili pak odstupanje od normalnog uobičajenog motoričkog razvoja kakav je zapisan u knjigama, postalo je jedan od nerijetkih stanja djece nove generacije. Do njega dolazi najčešće zbog krvarenja u mozgu djeteta u trudnoći ili pak prilikom prolaska kroz porođajni kanal. Već po porodu dijagnosticiran je i danas 4-godišnje Sari, koja je s nepuna 2 mjeseca krenula na prve terapije. Šok. Jednostavno, bilo je teško to prihvatiti. U prvom trenu nisam ni znala što je to distoni sindrom. Veći šok je bio kad je fizijatrica rekla Sara vjerojatno neće hodati, da će biti prikovana za kolica. Takva dijagnoza potakla je mamu Mariju da da sve od sebe, te zajedno s cijelim liječničkim timom postigne to da Sara danas ne samo da hoda, već je fizički gotovo pa sustigla vršnjake. I to sve zahvaljujući upravo ranoj dijagnozi koja se u nekim slučajevima naslućuje već i u trudnoći. Pa ono što znamo je da postoji registar praćenja neurorizične djece. Puno je čimbenika neurorizika, mogu to biti miomi, hematomi, šećer, tlak u trudnoći, odstupanja od strane djeteta uočena na ultrazvuk, odstupanja od strane posteljice. I zapravo mi već znamo i izdvajamo neurorizičnu djecu koja su odmah po porodu, pa ih i tako dalje pratimo. Rehabilitacija ima za cilj potaknuti moždanu plastičnost i samim time oporavak one funkcije koja je izgubljena. Pri tome je naravno izuzetno važno da se ona počne provoditi što ranije i što kvalitetnije. Ukoliko im se dijete izvija, slabije kontrolira glavicu, ima prstić čvrsto stisnutu šakici za određene dobi, recimo 2-3 mjeseca. Ukoliko je dijete prečvrsto, da tako kažemo laički, znači ne možete mu fino saviti rukice i nogice ili je premlohavo, da vam se doslovno prelijeva po rukama, onda vi zapravo na to morate upozoriti svog pedijatra. Sara je bila specifičan slučaj. Dio tijela joj je bio hipoton, odnosno mlohav, a drugi hiperton, odnosno čvrst, što je dodatno otežavalo terapije. Vježbom i do 3 puta tjedno sa stručnjacima plus naravno kod kuće, razvoj je krenuo na bolje. Većina djece već negdje nakon navršene 1. godine života i kad se procijeni da je njihov i razvoj govora, kasnije teče i mentalni razvoj sasvim u redu, negdje završavaju to svoje praćenje, negdje do 2. godine do kad je završava mijelinizacija mozga. Ali postoje djeca koja imaju težih oštećenja koja se zapravo prate cijeli život. Roditelj ima ključnu ulogu, ja bih rekla, u toj poziciji, jer je on onaj koji će kroz igru, kroz svakodnevne aktivnosti s djetetom, kroz provođenje vježbi, biti taj koji će stimulirati svoje dijete i nastojati usmjeriti njegov razvoj prema optimalnom. Terapeut je taj koji s djetetom radi 45 minuta, eventualno 2-3 puta tjedno. A roditelj je taj koji radi cijeli dan, svaki dan. Naime, upravo je vježba ključ uspjeha kod gotovo sve djece. Iako postoji onaj dio kojima se stanje popravi samo od sebe, kod većine vježbom se potiču pričuvne stanice u mozgu koje u konačnici uspješno zamjene oštećene. Nažalost, ipak postoji dio djece kojima ni vježbanje nije potpuno pomoglo, već su se s godinama pojavile i nove dijagnoze. Morate procijeniti kod djeteta koje je imalo određenih motoričkih odstupanja, da li je njegov razvoj govora i njegov mentalni razvoj uredan. Znači, ne moraju nužno svi ići na procjenu, ali se smatra i zna se koje su miljokazi za razvoj govora kao i mentalni razvoj. Odmah krenuti s vježbom, odmah i shvatiti ozbiljno. Definitivno shvatiti ozbiljno, inače ostanu posljedice. Kako je još uvijek nemoguće odmah po rođenju reći kako će priča o distonom sindromu završiti, jedini savjet svih upućenih jest pratiti dijete i raditi s njim.